Prošle godine, 15. rujna, na dan grada Rovinja, svečano je otvorena sjeverna komunalna luka San Pelagio u tom gradu. Radi se o strateškom infrastrukturnom projektu vrijednom preko 53 milijuna kuna. Naime, u Rovinju je već poduži niz godina broj zahtjeva za komunalni vez u Rovinju značajno premašivao postojeće lučke kapacitete. Stoga je Lučka uprava Rovinj 2019. započela na lokalitetu ispred Rovinjske bolnice izgradnju komunalne luke koja bi bila namijenjena prije svega domaćem stanovništvu. O tome što se sve događalo u Sjevernoj luci od otvorenja do danas razgovarali smo sa ravnateljem Rovinjske lučke uprave. Sustavno smo shodno planu počeli preseljavati sve brodice iz naše gradske luke, ali smo dali prioritet svim onima koji imaju brodice vani. Dakle, oni koji su imali brodice u moru nekako su malo čekali, dok ne prije riješimo sve oni koji su imali brodice na suhom i su čekali godinama svoje mjesto za vez. Tako da smo evo išli jednim planom, sustavno na dan jedno desetak brodica privezivali i evo pomalo popunili cijeli kapacitet lučice. Koliko sad otprilike ovdje? 348 brodica. Evo, još par ćemo da dođemo do kvote jer sve popunjeno. Kapacitet je koliko? 370. Kako su ljudi reagirali prilikom te selidbe? Feedback nam je jako, jako pozitivan. Imali smo par sitnih kritika, ali to smo odmah i riješili, došli u susret našim korisnicima i evo, mislim da mogu biti zadovoljni sa kvalitetom i sa uslugom koju pružamo. Ukupna vrijednost investicije iznosila je 53,3 milijuna kuna, koju su većim dijelom pokrili grad Rovinj i Lučka uprava, dok je Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture osiguralo 8,5 milijuna kuna, te Istarska županija 1,6 milijuna kuna. Inače, u sklopu 16. dana Hrvatske komore inženjera građevinarstva, koji su se održali u Opatiji od 9. do 11. lipnja, dodijeljene su i nagrade za doprinos graditeljskoj struci te za razvoj građevinske djelatnosti pod nazivom Kolos. U kategoriji za izuzetna dostignuća u struci u području konstrukcije nagradu Kolos je dobio Ivan Žigo iz tvrtke Marekon za projekt konstrukcije za komunalnu luku San Pelagio u Rovinju. Nagrada je dodijeljena za inovativni koncept upijajućeg lukobrana koji je prvi put izveden u Hrvatskoj s ciljem sprječavanja značajnijeg prelijevanja mora i osiguravanja funkcionalnosti luke.